Ovdje sam zbog svih obitelji, sve djece i svih onih koji su omalovažavani u ovom svijetu, znači gdje vlada nered. Znači, ne vlada Božji red, nego nered. I mislim da bi svi trebali uputiti svoju molitvu prema Bogu. Što više bi ljudi trebalo doći na trg, da i ostali vide, znači da je Bog jedini istina i život. Sve ostalo su ispraznosti i ne vode ka ničemu. Znači, vode u propast, vode u nezadovoljstvo, vode u razne pošasti ovoga svijeta. Tako da jedino molitvom možemo dobiti ispunjenje u svom životu i riješiti se ispraznosti. Molitva je ta koja će nas odvesti Bogu i na ovaj jedan javni način možemo pokazati drugima, znači ukoliko čak i ne dođu ovdje, neka mole u svojim obiteljima, u svojoj kući, jer danas skoro da uopće nema molitve. Ljudi uopće ne idu ni na misu, niti ništa. Evo, pa svi oni koji nisu do sada možda molili, evo sada će početi korizma i sve, evo, ja im kažem neka krenu moliti, neka krenu u crkvu, neka krenu, neka pokažu svojoj djeci svojim primjerom, kad idu u crkvu, da će i djeca ići za njima. Evo, ja to mogu posvjedočiti na svojoj kćeri, kad sam ja krenuo svaki dan u crkvu za korizmu, krenula je i ona, svaki dan. Pitala se, gdje je tata ujutro, zašto ga nema? I kad je saznala nakon tjedan dana da ja idem svako jutro u crkvu, onda je i ona krenula. I sad ide, evo, već godinu dana, svaki dan ide u crkvu. Evo. Tako da, roditelji, vi ste primjer svojoj djeci. Ono što oni vide od vas, to će i oni raditi. A evo, s obzirom na to kakvo je stanje u društvu, općenito, Hrvatska je još dobra, ali nije toliko. Znači, pokažite djeci svojim primjerom i Hrvatska će nam biti bolja. Kompletno, cijeli život, odnosi međuljudski će biti puno bolje. Nemojmo gledati za sve Europu, nije Europa za sve dobra.